Neki kažu da će Osijek i Velika Gorica biti prvi gradovi u Hrvatskoj koji će koristiti geotermalnu energiju za sustav district heatinga, odnosno za grijanje gradova. Krivo, Bjelovar je prvi, dakle kao što vidite ovdje su počeli radovi koji su već u, rekao bih, podmakloj fazi, gdje se rade sad u ovoj fazi građevinski radovi za nekih mjesec, nešto malo više od mjesec dana. Očekujemo da će krenuti i radovi konkretnog bušenja. Ovdje se planira bušiti na 1500 metara. Procjenjujemo da bi mogli dobiti temperaturu vode od oko prije 80 stupnjeva Celzijusevih. Ovaj projekt koji smo radili u partnerstvu sa Kraljevinom Norveškom, Islandom i Lihtenštajnom, oni su nam osigurali 1,3 milijuna eura, Ministarstvo regionalnog razvoja 1 milijun eura i ostalo grad Bjelovar. Ukupna vrijednost projekta sa PDV-om je 4,4 milijuna eura. Dakle, grad Bjelovar nekih 1 milijun eura bi trebao, otprilike milijuni nešto sitno sam. Mi očekujemo, nalazimo se praktički u srcu buduće zone, poduzetničke zone Veliko Korenovo, zona koja se prostire na otprilike 80-ak hektara. U ovu zonu, vidite nedaleko, nekoliko stotina metara, ovdje se radi i buduća trasa završnih 12 km brze ceste prema Bjelovaru koja ulazi u srce zone. Grad Bjelovar će biti grad sa najmanjim porezom na dohodak u državi, sa najmanjim komunalnim i davanjima u državi, sa toplom vodom koja će grijati potencijalno buduće investicije ovdje u poslovnoj zoni koja će biti jedna od najvećih u ovom dijelu Hrvatske. I mi mislimo da upravo zato je danas povijesni dan, jer ova bušotina će označiti dvije stvari. Prva stvar, jedna ekološki pristup, dakle želimo obnovljive izvore energije, u ovom slučaju toplu vodu kojom je grad Bjelovar izuzetno bogat, koristiti za grijanje grada, ali isto tako želimo ju koristiti i za grijanje ovdje poduzetničkih djelatnosti, hala, sušara, potencijalno staklenika, dakle stakleničke proizvodnje. I ovo je, rekao bih, budućnost, gospodarska budućnost grada Bjelovara, gdje ćemo koristiti geotermalnu energiju da bismo pokretali investicije. Naravno, kruna svega je brza cesta koja bi do 1.1.2026. trebala doći upravo na ovo mjesto, nekoliko desetaka metara odavde, i ja vjerujem da će to doista biti jedan preporod grada Bjelovara. Ono što sam i obećao prije nekoliko godina, da će ovdje raditi, na ovim livadama će raditi nekoliko tisuća ljudi i da će to biti jedno od najmodernijih gospodarskih zona u Hrvatskoj. Građevinski radovi, mislim da su oni otprilike vrijednosti neke 1/3 ukupnog iznosa. Potom slijedi faza bušenja gdje dolazi toranj visine 30-ak metara koji će tu doći i namontirati se u idućih mjesec i po dana. Onda kreće faza bušenja, mi očekujemo početkom prvog mjeseca sljedeće godine da kreće i sama faza bušenja. Za bušenje tvrtki koja to radi, a radi se o tvrtki Kroskop, treba im otprilike, poznata hrvatska renomirana tvrtka, treba im otprilike 5 tjedana za bušenje i tijekom veljače ćemo mi saznati u biti otprilike kakve su nam ovdje rezultati i projektirati upravo ovaj dio koji ste sami rekli, dakle korištenje te vode. To ćemo vjerojatno već u sljedećoj godini krenuti, da korištenje te vode u smislu upravo ove zone. Bjelovar ima potencijal 5 do 6 ovakvih bušotina da napravimo. Mi imamo otprilike lokacije u samom centru grada i okolo grada gdje bismo grijali u biti sa tom toplom vodom, jer to je praktički sve ist sloj i otprilike isti rezultati bi trebali biti gdje god na području grada Bjelovara napravimo ovakvu sličnu bušotinu. Mi prvo moramo na ovoj bušotini vidjeti kakvi su njezine potencijali, takvi će otprilike biti potencijali, nadamo se, i u drugim dijelovima grada, i onda krećemo u cjelokupnu priču koja će trajati, po našoj procjeni, otprilike do 10 godina, gdje bi Bjelovar trebao biti prvi hrvatski potpunosti održiv grad, dakle solari, geotermalna elektrana plus energetske obnove. Mi planiramo da već u idućih nekoliko godina osiguramo da oni najveći potrošači, dakle to su investicije, to su javne institucije, da njih grijemo na toplu vodu, dakle oni su veliki potrošači, veliki konzumenti, tako da će se već u tom segmentu morati napraviti određena toplana, to je u nekoj budućnosti, a kad kažem do 10 godina, znači to su kućanstva. Za kućanstva treba puno veća ulaganja, treba puno više vremena i Gledajte, mi već 70 godina znamo da imamo toplu vodu, dakle da vjerujem da ćemo se sad strpiti, u ovih 5 godina smo napravili jako puno po tom segmentu istraživanja i da vidimo koji su to potencijali Bjelovar, to sad znamo, a kažem, u idućih 5 do 10 godina mislim da će Bjelovar imati i biti prvi hrvatski grad koji će se grijati na upravo toplu vodu. Kada ministarstvo odluči, moramo biti još strpi kako mi, tako i svi drugi gradovi, ali u svakom slučaju mi ne stajemo, dakle vidite sami da radimo dalje i ovaj projekt nema apsolutno gotovo nikakve veze s toplicama, osim toga da će toplice možda biti jedan od korisnika ovog ovdje projekta, jer ćemo možda dodatno dogrijavati vodu u toplicama i činiti toplice još efikasnijim i još boljim projektom. Ovo je jako zahtjevan proces. Znači, mi smo sad praktički u završnoj fazi, vi sad vidite završnu fazu, ali ovi svi radovi su krenuli prije 2 godine. Znači, svi dozvole od idejnog rješenja, samih znači, potvrde o utjecaju studije na okoliš, nakon toga rudarskog elaborata koji isto moraju potvrditi sve nadležne institucije. Znači, dosta je toga. Ono što je isto bitno za reći, znači, to su vremenski, možda se čini javnosti da su to dosta zahtjevni, znači 2 godine, ali to je sve u razini u Eroskoj uniji. U Eroskoj uniji su vam također rokovi praktički do 2 godine. Ja vjerujem da smo mi to relativno brzo dobili, s time što sad imamo velika iskustva za ako ćemo nastaviti radove dalje na području grada Bjelovara, ja vjerujem da možemo te radove i vrijeme koje nam je potrebno za pridobivanje svih dozvola skratiti ispod 2 godine, što je izuzetno dobro. Mi smo u 2. mjesecu, 26.2. smo predali znači, zahtjev i kompletnu dokumentaciju. Prvi dio faze u 6. mjesecu smo imali informaciju da smo prošli administrativnu provjeru. Nakon toga su bila čisto tehnička pitanja do sad koje imamo. Znači mi praktički sad očekujemo samo znači, rješenje, znači rezultate tog natječaja. Ja vjerujem do kraja godine, tamo 1. mjesec najkasnije bi trebali dobiti rezultate. Toplice očekujemo. Ono što imamo neslužbene informacije, a to je da naš elaborat, našu prijavu ocjenjuje jednu od najkvalitetnijih prijava po tom natječaju, u toj 3. mjeri. Koji postotak sufinanciranja se predviđa? Postotak financiranja je, mi smo aplicirali za maksimalan iznos koji možemo dobiti, to je 17,3 milijuna eura. To vam je negdje oko 35%, znači ostala sredstva su vam sredstva znači, samog investitora i grada Bjelovara i bit će kredit.